Ovdje su zime neobično duge. Mogli bi reći da traju 6 mjeseci. Najveći problem sa kojim se ljudi ovdje suočavaju nisu hladoća, nego mračni dani i mjeseci. Ove godine 2019. doživjeli smo neobično dug i mračan novembar. U Štokholmu niti jedan dan nije bio sunčan tokom cijelog novembra, što se nije dogodilo prethodnih godina. Iz tog razloga ću ti u ovom videu prikazati kako se mi pripremamo za ta mračna i tamna razdoblja. Meni je trenutno 7. točka najdrža, ali idemo redom. Na prvom mjestu je svakako mentalno se pripremiti da će biti hladno i mračno, te jednostavno prihvatiti tu činjenicu. Bilo kakve nade da će ove godine biti bolje od prethodne ili sama pomisao, ma neće biti toliko mračno, zapravo se samo otežavamo sami sebi. Šveđani sa druge strane koji su se rodili ovdje, oni sasvim drugačije gledaju na to nego mi koji smo se ovdje doselili. Njima je to normalno i nećete ih čuti da pričaju o tome na način da se čude. Na drugom mjestu jesu aktivnosti u zimskim danima. I kada ima sunce i kada nema, bilo bi poželjno izaći iz stana, kuće i malo prošetati. To jest, želim reći da ne bi bila poželjna relacija kuća-posao, zato što je vrlo lako ući u depresiju, pogotovo zato što i na posao idete dok je mrak i dolazite s posla kad je mrak, tako da praktički ne vidite dan, tako da se trebate prisiliti i izaći malo iz kuće i biti aktivni. Evo od nekih primjera zimskih aktivnosti koje ja nekad prakticiram, to jest mi, to su na primjer snowboarding ili skijanje, gdje se vrlo lako može otići možda koji kilometra izvan Štokholma i to najčešće Šveđani prakticiraju. Ono što se meni jako dopada je klizanje na ledu. To je besplatno ako imate svoje klizaljke i klizaljke se mogu kupiti u second hand shopovima za jeftino. Isto tako se može klizati i na jezeru ako imate svoje klizaljke, a i možete iznajmiti klizaljke na ice rink. Sanjkanje je moguće skoro na svakom kutku gdje ima snijega. Nije neobično vidjeti djecu koja se sanjka posvugdje s roditeljima. Teretane i ostale aktivnosti su isto alternativa kako ostati aktivan i dobro se osjećati u vlastitoj koži. Na trećem mjestu je dobro se obući i pratiti prognozu za sutrašnji dan. U Švedskoj izreka nema lošeg vremena, postoji samo loša odjeća. Naša je preporuka prije zime kupiti si termo, podmajicu i pothlače koje dišu i zadržavaju toplinu unutra. To nama najviše pomaže kada vozimo biciklu tokom cijele zime. Također baklava nije na odmet kada su temperature u minusu, jer pokrije cijelo lice i štiti kožu od jakih hladnoća. Obuća bi također trebala biti adekvatna za snijeg i led, što znači duboki utori na džonovima. Na 4. mjestu je vitamin D kao dodatak prehrani, zato što zbog ovih mračnih dana vitamin D nedostaje našem tijelu. Vitamin D ima važne uloge u tijelu, kao što su održavanje zdravlja kostiju i zuba, podrška ispravnom funkcioniranju imunološkog sistema i tako dalje, da sad niti ne nabrajamo. Ove vitamine, na primjer, mi uzimamo. Na 5. mjestu je unos tekućine. Često zimi zaboravimo unositi dovoljno tekućine kako bi se hidratizirali. Zato je dobro staviti si podsjetnik, jer ako pijemo dovoljno tekućine neće biti potrebe da se hidratiziramo izvana. Na 6. mjestu je hidratacija kože, lice i usana tokom zime. Evo, kao što vidite, moje usne su jako ispucale trenutno. Razne kreme mogu pomoći da održavamo našu kožu zdravijom i hidratiziranijom. Na 7. mjestu je ostati doma u toplini vlastitog doma i zabaviti se poput čitanjem knjige ili neke razne druge aktivnosti. Na primjer, moja osobna zanimacija u ovo vrijeme editiranje videa i snimanje, s čime se trenutno bavim. Sam na taj način našao rješenje kako pregrmiti ove dugačke, dosadne i mračne zime. Na 8. mjestu je održavati društveni život, kao na primjer odlazak u kino sa prijateljem, poznanikom ili partnerom. Odlazak na fiku je ovdje veoma popularno u Švedskoj. To bi u prijevodu bila kava i uz nešto slatko. Ostali načini druženja mogu biti razne aplikacije, kao na primjer aplikacija Meetup koju sama koristim kada želite poznati ljude sličnih interesa.
Ovdje u Švedskoj to recimo popularno zato što je teško poznati ljude na spontaniji način. Želimo napomenuti da je u Švedskoj dosta suh zrak i da se to dodatno osjeti kada se uključe centralno grijanje. Mi smo donedavno koristili oblaživač zraka kako bi lakše disali preko noći. Vjerojatno ima još načina kako preživjeti zimu, zato bi te zamolili da napišeš u komentaru što predlažeš i zašto, kako bi i mi to isprobali. Hvala ti što si pogledao još jedan naš video i vidimo se u sljedećem videu.